Bog prvašići, ja sam Dario i ja ću biti vaš učitelj tjelesne i zdravstvene kulture. Danas radimo hrvanje. Imamo veliku čast što je danas s nama osvajač svjetskih, europskih medalja, Nenad Žugaj. Nenade, hvala ti što si s nama. Hvala na pozivu. Evo ga, Nenade, šta radimo danas? Pa evo, za početak ćemo se zagrijati, odradit ćemo neke vježbe razgibavanje i na kraju ćemo završiti sa nekim tipičnim vježbicama u hrvanju. Odlično. Ništa komplicirano. Ajmo krenuti. Može. Za početak, jako važno u hrvanju je muskulatura vrata, tako da ćemo za početak dizati glavu gore i spuštati je dolje. Važno je dotaknuti bradom prsa i gore što više. Nakon toga, glava ide u stranu, lijevo, desno, pogled, lijevo, desno. Raskoračan je stav, stabilni smo. Evo ga, za početak, to bi bilo prva neka vježbica. Važno nam je zagrijati i rameni pojas, zato ćemo napraviti par krugova naprijed i par krugova unazad. Probajte što veći krug napraviti. Što veći krug vašim ramenima. Dobro. Sljedeća vježba, malo više ćemo uključiti ruke, imitirat ćemo plivanje. Važno nam je da smo u pretklonu, da se malo nagnemo naprijed i da plivamo. Probamo što dalje zagrabiti i vući rukama. Na taj način ćemo dobro zagrijati naša ramena. Tako, dobro. Zatim, jako je važno raditi, biti stabilan u hrvanju i raditi, ima puno otklona. Zato ćemo se zagrijati na način da radimo otklone u desno i u lijevo. Probate što niže rukom taknuti ako može ispod koljena. Tako. Sljedeće, u hrvanju ima puno bacanja, puno rotacije u trupu, tako da trebamo zagrijati i taj trup. Malo šire stanemo, raširimo ruke i svojom rukom dotaknemo suprotnu nogu. Svaki put se uspravimo gore, taknemo. Tako. Dalje ćemo napraviti par kruženja sa kukovima. U jednu stranu probati ispisati što veći krug. U jednu stranu. Može u drugu stranu. Vježba koja dosta paše. Tako. Prelazimo malo više na noge, treba zagrijati koljena, znači kod ulazaka u sva bacanja, važno je zagrijati koljena. Stavimo ruke na koljena i opet kružimo cijeli krug, napravimo u jednu stranu. Pa u drugu stranu. Tako, sad smo se zagrijali. Prelazimo na jednu vježbe snage. Specifično za hrvanje, dosta toga se radi u parteru, na strunjači, tako da ćemo napraviti hodanje četveronoške naprijed i unatrag. Ako je moguće, probajte opružiti noge i krećemo se naprijed kao mali medvjedići i unatrag. Gurate se ramenima i oslanjate se na svoje noge, a najviše na ramena. Evo ga, to bi bilo to.
završit ćemo sa udahom i izdahom. Udah gore, izdah dolje. Jako dobro, hvala puno. Zagrijani smo, ovdje ćemo se zaustaviti, ali nastavljamo dalje. Hvala.